Evo nas opet, ovdje smo sa Matejem Lončarićem koji je odnedavno predsjednik HUDI-a, ovogodišnjeg suorganizatora Somoborac konferencije, pa ću vas prvo pitati zapravo za to kako je došlo do suradnje ovoga suorganizator ste, jel događaja? Pa mediji su vrlo aktivni, pogotovo mi digitalci i digitalni mediji u svim projektima koji se tiču i brendova i komunikacije na digitalnim platformama. Tako da mislim da je došlo do neke prirodne simbioze između Somoborca i nas, gdje je cilj razmjena nekakvog znanja, dodatno učenje, plus nama je u HUDI-u cilj se povezati sa što više ljudi koji su stručnjaci, koji znaju, koji mogu unaprijediti našu lokalnu ovdje zajednicu i lokalni digital. Tako da ovo nam je samo jedan od prvih koraka koje radimo po tom području. Sljedeće godine nastavljamo. Ideja nam je da se HUDI poveže sa najvećim europskim isto digitalnim udruženjima kako bi donijeli u Hrvatsku najbolja znanja, a isto tako kako bi iz Hrvatske ove sve inovativne stvari koje mi ovdje radimo, i u Hrvatskoj je baš jedna dobra zemlja primjera kako se radi digital, zapravo eksportirali prema van. I kako bi povezali cijelu industriju unutar Europe i globalno. Odlično. Osim što se naravno dolazite kao suorganizator događaja, govorili ste na panelu i u članstva žirija. Sad me zanima koja vam se tu uloga najviše možda sviđa, a koja vam je možda najizazovnija? Pa uvijek mi je najizazovnije zapravo pričati na panelu, jer je tu uvijek trema u pitanju, moraš paziti, odvagati svaku riječ i sve ostalo, pogotovo sada kada si član i predsjednik HUDI-a. U žiriji sam bio kao isto predstavnik HUDI-a, ali tu sam i kao predstavnik nekog koji je iz industrije, stručnjak i znam koji su, ne znam, nekakvi novi trendovi ili možemo vidjeti šta se dešava na tržištu, tako da je žiriranje uvijek zabavno. Najteže kad ste na žiriranju, a neki vaši radovi su isto u finalu, pa morate šutiti. I taj dio je bio stvarno napravljen jako profesionalno i vidiš kako drugi komentiraju nekakve radove, želiš nešto reći, a ne možeš. I to mislim da je bilo, to mi je s te strane bilo teško iskustvo, jer ne možeš obraniti nekakav rad, ali to je sve dio struke. Ono što je važno sa današnjeg panela naglasiti je ono sve što HUDI radi kako bi standardizirao digitalno tržište i sve ove nekakve akcije koje radimo u pregovorima sa big tech platformama poput Facebooka, Twittera, TikToka i slično, jer mi mediji proizvodimo sadržaje koji su dostupni na tim platformama. I mi tražimo i razvijamo popularnost tih platformama da te platforme budu regulirane i na hrvatskom tržištu, kao što su i u drugim zemljama.